Dobar dan i dobrodošli u Zicer. Za danas smo pripremili sljedeće sportske teme. Inter nakon 10 godina doživio poraz od Rijeke na domaćem travnjaku. To je sve prošlost, ja ne živim u prošlosti, ja radim za budućnost. Tužna priča nogometnog kluba iz Kupljenovog. Nogometni klub Zaprešić pred gašenjem. Ostavili smo u plusu, ponavljam u plusu, 32 852 kune na velikom glavnom računu. Intervju tjedna s najboljom sportašicom grada Zaprešića Tihanom Živković. Čitav naš klub je jedna velika obitelj koja ima razumijevanja, koja je uvijek tu za vas. Dodjeljena priznanja za najbolje sportaše u Zagrebačkoj županiji. Pa puno mi znači, to mi je neki jedna od najvećih nagrada koju sam dobio ove godine. Rijeka je prošlog vikenda gostovala u Zaprešiću povodom 22. kola Max TV prve lige. Inter je pokazao borbenost i požrtvovnost, no to nije bilo dovoljno protiv riječke kvalitete. Nakon vodstva gosti u 7. minuti utakmice, kada je sjajno zabio Mišić, odmah je uzvratio Filipović i poravnao rezultat. Pobjedonosni pogodak već na startu drugog dijela, Riječanima je donio njihov heroj Franko Andrijašević. Zaslužena pobjeda Rijeke, ali nije bilo lako. Taj drugi gol je prerano pao nakon jednog dogovora u slačionici, kako trebamo prvih 15 minuta izdržati tu nulu, da ih činimo nervoznim, sigurno da bi došlo do drugog. Činili smo ih nervozni do kraja, moram priznati, međutim ne dovoljno. Jednostavno ta kvaliteta, taj pritisak Rijeke je bio jači od nas i jednostavno u nekim trenucima mogu biti zadovoljni sa nekim segmentima. Igrali smo protiv neporažene momčadi i nismo trebali očekivati čuda. Takvu utakmicu da dobiješ, treba ti se neke stvari poklopiti. Blaž, evo kako se ti osjećaš nakon ovog poraza? Misliš li da je Inter mogao više danas? Pa mislim da je mogao, da je bilo malo više sreće, pogotovo meni u 90. minuti. Pobjegla malo, ali dobro, mislim da su momci ostavili srce na terenu. A prije svega čestitao bi Rijeci na zasluženoj pobjedi i da su zasluženo na prvom mjestu trenutno. A žalosno, jer imali smo ih, mogli smo uzeti sigurno bod, možda i tri. Dali smo srce na terenu, ali malo naivni golovi i žalost nismo uspjeli to izvući. Tradicija od 10 godina neporaženosti je pala ovoga, činilo se ovo žalostnim. No ne, nisam o tome razmišljao, to je sve prošlost, ja ne živim u prošlosti, ja radim za budućnost i u ovom trenutku ova utakmica je iza mene, analizirat ćemo, idemo u subotu u Maksimir, opet hrabro, da odigramo dobu utakmicu za sebe, znači govorim za sebe, a ne da smo izloženi medijskom linču cijeli tjedan da igramo za nekog drugog, to je totalno neodgovorno i neozbiljno od strane drugih klubova, kao da samo Rijeka i Dinamo postoje. Mi ostali isto treniramo svaki dan, isto lijemo znoj i to je veoma neozbiljno, tako da idemo igrati za sebe i pokušati Dinamo uzeti bodove. Pa mislim da ako ovako nastave sigurno harati gostujućim terenima, da će biti zasluženo prvi. Nekad su bili na rubu ponora, danas su korak naprijed. Kako drugačije nego stihovima Postolar Tripera opisati situaciju u nogometnom klubu Zaprešić iz Kupljenovog? Klub iz zadnje Hrvatske lige je prije 2 godine još uvijek dobro radio i okupljao sve veći i veći broj malih nogometaša. Što se u međuvremenu dogodilo i zašto na prste jedne ruke možemo nabrojati aktivne nogometaše tog kluba, pokušali smo saznati proteklih tjedana. Tako! Ljeto, točnije kolovoz 2015. na igralištu u Kupljenovom odigrao se turnir na kojem su gostovali nogometni klubovi poput Rudeša i Dinama. Djece je bilo i dječaka i djevojčica, njih čak preko 80, tvrdi bivši voditelj škole nogometa. I krenuli smo po školama, tako da smo za njih mjesec dana prikupili 45 malih djeca. Što je bilo dovoljno da imamo prstiće, što je najbitnije, imamo 2 momčadi limača, oformili smo pionire i imali smo kadete. Znači sve ukupno smo imali 84 djece registrirano koje je igralo. Ta djeca su bila sva obučena u majice NK Zaprešića, gdje smo preko sponzora dobili te majice, tako da dođu na trening, da se znaju čiji su, koji su i kojem klubu pripadaju. Danas tog bogatstva više nema, teren je ostao prazan, a krivce za to tadašnji predsjednik Tomislav Jolić pronalazi u svojim nasljednicima. Pa vjerojatno ljudi koji su poslije i došli jer oni su htjeli preuzeti klub da bi oni upravljali financijskim sredstvima koja su jako mala. Ja ne znam zašto ljudi misle da nije NK Zaprešić u zadnjoj razini natjecanja. Mi nemamo novce kao Dinamo, ili Hajduk ili Rijeka,
a oni su mislili ne znam što, da mi imamo proračun Bill Gatesa pa da ne znam što tu radimo. Kad su shvatili prilikom preuzimanja ili kad su preuzeli klub, onda su vidjeli da tu novaca nema. Našim odlaskom, što možete uvijek provjeriti u poslovnici Zagrebačke banke u Zaprešiću, mi smo otišli, časna obraza, ostavili smo u plusu, ponavljam u plusu, 32.852 kune na velikom glavnom računu, a imali smo i podračun škole nogometa na kojem je ostalo 3.680 kuna. Kako Jolić tvrdi, on je iz kluba bio istjeran, pa čak i vrijeđan na nacionalnoj osnovi. Kad sam ja nastojao provesti svoju nekakvu viziju reda rada i stege, odnosno korektnog i poštenog rada i maksimalnog zalaganja da se napravi boljitak kluba, onda su određeni ljudi meni rekli, kajbuš ti Bosancov, delal u našem klubu, u našem Kupljenovu. Pa Kupljenovo je jedno prekrasno mjesto u Zaprešićevom kraju gdje su se trebalo kupljati i razvijati ljudskost, korektnost i poštenje. A Bože dragi, ne možemo mi svi birati gdje ćemo se roditi. Bilo je to nekoliko tjedana prije navedenog turnira na burnoj raspravi izborne skupštine. Tada je dužnost predsjednika preuzeo Mladen Martinko, koji s radom kreće dobro jer upravo je uspješan turnir za djecu odigran u njegovoj nadležnosti. Prethodnici su to dobro odradili, veli, mi smo htjeli to dignuti, znači, nivo više, ali eto, znači, kako sam krenuo, u principu mislio sam da nije to nekakav sad problem, ali tu je uzelo maha, znači, vremenski dio jako puno, strašno se trebalo, znači, vremena uložiti u to. Krenulo je dobro, neke stvari su, znači, obiteljska strana je počela trpiti. No ubrzo stvari kreću nizbrdo, novca na računu je sve manje i manje, a Martinko se povlači radi obaveza prema obitelji i lošeg zdravstvenog stanja. Na posljednjoj izbornoj skupštini na mjesto predsjednika kluba dolazi Dario Balija, koji tada predstavlja veliku viziju o klubu iz Kupljenovog. Seniori više ne igraju nogomet zbog sebe i zbog gušta, nego svi gledaju kroz novac, znači da li će dobiti za kopačke, da li će dobiti novac nekakav za nešto. Znači klape kakve su nekada bile, kako se nogomet igrao 50 godina, možda čak i 5 godina unatrag, toga više nema. Vizija se uskoro pretvorila u noćnu moru, jer s novcima koje je uprava dobivala od zajednice, prema riječima Balije, klub nije mogao živjeti. Ali situacija je takva da jednostavno vi dobijete od športske zajednice, znači koja nas financira, 4000 kuna, a jedna utakmica stoji, znači 1200 kuna. I kad zbrojite, znači, tri kategorije koje igraju i da platite sve utakmice, treba vam 5400 kuna mjesečno. Bez ostalih troškova, znači, koje imate i nekad i na put, nekad nekakve troškove, znači vode, ovog, onog, znači vi jednostavno nemate dovoljno novaca, dovoljno sredstava. Prvi na crti bili su suci koji tvrde da od dolaska aktualnog predsjednika sve financijske obaveze prema nogometnom središtu Zaprešić prestaju. Dok se ja ono počeo suditi, to je sve funkcioniralo s tom starom upravom. I sad kad je došao ovaj novi predsjednik, aktualni predsjednik Dario Balija, tu su počeli veliki problemi za nas suce, za medicinsko osoblje i za sve druge. Već prije utakmice su znali da to neće ništa biti riješeno, pogotovo ovi mladi suci kojima nisu ono bili plaćeni ni putni troškovi i tu dolazi do velikih problema. S druge strane, predsjednik je pak izrazio žaljenje, pa i obećao da će svaka kuna biti vraćena. Što se tiče dugovanja, postoje dugovanja, znači dugovanja sežu i dosta daleko, znači čak i 5-6 godina prije mene, znači od razno raznih predsjednika koji su bili do mene, znači ja sam također zatekao, znači, ovoga dugovanja. Suci koji jesu, znači, koji su se pobunili, da pače, znači, stojim uz njih i na njihovoj sam strani i mogu sad, znači, javno reći da svaki sudac, bez obzira, znači, na financijsko stanje kluba će svoje dobiti, znači, žao mi je da je tako, da moraju čekati, jer negdje, znači, utakmica završi, za dva dana dobio novce. Na pitanje o odlascima roditelja i njihove djece iz kluba, po riječima Balije, krivac se zna. Kratko i jasno, znači, nema tu puno velike filozofije. Najveći problem djece, znači same djece, nisu problem djeca, nego su problem roditelji, znači koji vode djecu, znači koji ih u biti usmjeravaju, znači prema njihovim željama i voljama, znači je li to bio nogomet ili neki drugi sport, u ovom slučaju naš je nogomet. I jednostavno, znači kad ode trener, odu djeca, neki se promijene, znači ode u drugi sport, taekwondo, rukomet i bilo šta drugo, znači ode trener u drugi klub, troje, četvero klinaca ode za njim i tako se polako to sve raspadne. Kogod bio kriv za ovakvu situaciju, klub iz Kupljenovog u kojem su oduvijek igrali mladići pa i djevojčice iz Zaprešića, iz ovakvog stanja nema budućnost. Pitam se što bi na to rekli svi oni koji su klubu dali život, koji su ga bodrili, čija su djeca u njemu napravila prve nogometne korake. Zar nema više ponosa ni srama, nema niti sreće nakon pobjede, ni tuge nakon poraza, nema emocije. Klub koji je u samo 17 godina izrodio legende, pa makar samo u lokalnim okvirima,
Klub koji se volio, za kojih se radilo i za kojih se živjelo, polako postaje tek dio povijesti. Krvnike smo već zaboravili, legende ćemo zauvijek pamtiti. U nastavku emisije donosimo samo pozitivne priče. Ona prva je o Tihani Živković, koja je proglašena najboljom sportašicom grada Zaprešića. Svoje znanje i iskustvo Tihana danas prenosi mlađim naraštajima zaprešićkih sportaša. Tihana, čestitam ti na početku na osvojenom priznanju, najbolja sportašica godine. Kako se osjećaš s tom nagradom i što ti ona znači? Pa evo, nakon 13 godina konačno sam dočekala i tu nagradu. To mi je prvi put da sam dobila priznanje od grada za ovaj sport u kojem se natječem, tako da jako mi je drago i iznimno sam ponosna na to. Još jednom je Zaprešić pokazao da ima sluha za taekwondo. Evo, taekwondo svaku malo svoju nekakvu nagradu baš od grada. Koliko to znači vama trenerima i vama tu koji se bavite tu u klubu i baš taekwondo? Pa znači, taekwondo imamo u tri uzrasta. Imamo u uzrastima kadeta, u uzrastima juniora i uzrastima seniorima. Mi konstantno svake godine u svakoj od tih uzrasta osvojimo poneku medalju na nekom turniru. Dakle, mi smo konstantni s rezultatima i to nam je pravi dokaz da stvarno napredujemo i da imamo određenu kvalitetu. Slijede li ovi mladi ljudi tvoj put? Kako si ti krenula? Evo, kako si ušla u ovaj sport? Što te najviše privuklo u njemu? Pa evo, ja sam krenula prije 13 godina trenirati ovaj sport. Nažalost, imala sam ozljedu kralježnice gdje me moj doktor onda uputio na jedan nekontaktni sport. Tu sam krenula sa formama, završila sam na borbama i evo me, nakon 13 godina tučnjave, tu sam gdje jesam. To je. Koliko ti je to bilo opasno ono krenuti se boriti ono sa takvim problemima, ozljede nekakve? Jesi se malo bojala na početku borbi? Znači, ja sam prvo počela sa formama. Znači, taekwondo ima dvije discipline, forme i borbe. Forme su praktički borbe sa zamišljenim protivnikom, gdje vi samo radite forme koje trebaju za određeni pojas. A kasnije, znači, zapravo nakon godinu dana sam završila na borbama, tu mi se već kralježnica dobro oporavila i nastavila sam se. Mm-hmm. Evo, koliko si borbi prošla, možeš uopće nabrojati sve te borbe, turnire, koliko je toga bilo? Evo, stvarno, ne znam, znači svake godine to su deseci i deseci turnira, pa sad vi izbrojite u 13 godina, ono, skoro svaki vikend negdje. Ako nisam u ulozi natjecatelja, u ulozi trenera sam, u ulozi nekakve podrške, znači to je svaki vikend sam ja negdje. Uh-huh. Koji su te neke medalje koje se najradije sjećaš? Doći ćemo i do ove posljednje sa europskih sveučilišnih igara u Rijeci, ali koje su prije toga bile neke najvažnije, koje su ti najdraže ostale u pamćenju? Pa evo, ja prva sam u svom klubu osvojila naslov prvakinje države, seniorske prvakinje države, prije 5 godina i tu sam recimo probila led za ove mlađe generacije koji su nastavili nakon mene također nizat fantastične rezultate. Osvajala sam medalje na A turnirima, to su sadašnji G turniri. Nastupala sam za reprezentaciju na otvorenom prvenstvu Srbije gdje sam također uzela prvo mjesto. Dakle, bilo je tu dosta i stvarno svaki rezultat ima svoj čar i zašto mi je on posebno. Mm-hmm. Evo, što se tamo desilo na europskim sveučilišnim igrama? Jesi li očekivala tako dobar rezultat? Kakve su bile protivnice? Pa iskreno nisam se nadala da ću biti prva, rekla sam idem probati, dat ću sve od sebe, pa šta bude. I baš zato što sam bila skroz neopterećena, sam zapravo dala vrlo dobre borbe i nakon 5 borbi sam uspjela osvojiti zlatnu. 5 borbi je zapravo puno za jedan turnir, jesi bi osjećala umor na kraju u finalu, jesu li onak svi bili udarci malo tromi? Ne, naprotiv, baš to zadnje finale sam dobila 10-0 protivnicu i to mi je bilo, tad me baš adrenalin lupio, rekao mogla bi još jedno 10 borbi odraditi, baš me je krenulo i super sam se osjećala i stvarno nema problema. Je li ti palo malo te borbe i to sve, je li ti palo to malo drugi plan sad kad si preuzela malo više ulogu trenerice ili dalje treniraš i dalje nastupaš, želiš li nastupati dalje u natjecateljskoj konkurenciji? Pa evo, kako bi nogometaši rekli, objesila sam svoje kopačke o klin. Kimono, da. Kimono i pojas o klin. Preuzela sam ipak ovaj dio sa vođenjem treninga, više se fokusiram na trenerski dio i jako veliku satisfakciju mi to pruža i ostat ću u tome koliko god dugo mogu, jer stvarno ovo je moj život. Znači, ja sam odrasla u ovom klubu, razvijala se
i mislim da mogu pružiti isto to što su moji treneri pružili meni, da pružim i mlađim generacijama. Kako oni tebe doživljavaju? Evo, kako je tebi raditi s njima? Pa meni je super. Ja inače jako volim djecu i volim prenositi svoje znanje, a to se na djeci vidi. Oni, nadam se da odlaze sretni. Njima su osmjesi uvijek na licima, a ja se trudim najbolje što mogu da im bude zabavno, da zavole ovaj sport kao što sam ga ja zavolila. Koliko ti je važno da prepoznaš nekakav talent još dok su djeca male? Može li se to uopće vidjeti u ovako mlađim dobrim skupinama? Pa na nekima se može, a neki se razviju tek kasnije, da ono, vas iznenade kako su zapravo dobri, a očekivali ste ono, da neće biti ništa od njih. Ali nije nam to bitno, stvarno nam nije to bitno. Nama je jednako stalo do svakog djeteta, da svako dijete vidi što je taekwondo zapravo, da nisu samo borbe, da nije samo tučenje, da je to jedno veliko obiteljsko druženje. Čitav naš klub je jedna velika obitelj koja ima razumijevanja, koja je uvijek tu za vas, tako da sve to kad se skupi na jednu hrpu, stvarno je prekrasna stvar. Evo, kad pričamo o toj obitelji, dva člana te obitelji stvarno postižuju veoma zavidne rezultate na svjetskim scenama. Melanie Adamić-Golić i Ivan Vrgoć, možda dva najveća talenta, ja bih tako skromno mišljenje dao. Što misliš o njima, dokle oni još mogu, još su mladi, imali nekog prostora za njih možda u budućnosti, čak i olimpijske igre? Pa evo, pogotovo za Melanie. Melanie je baš u takvom usponu jednom gdje se ja ne bih čudila da ona zaista dođe do olimpijskih igara. Evo, stvarno u Poljskoj je osvojila treće mjesto, u Moskvi je osvojila treće mjesto, sad se priprema za Sloveniju, nakon toga ide u Bugarsku, priprema se za Univerzijadu koja je u kineskom Taipeju u 7. mjesecu. Nadamo se da će ju pozvati u reprezentaciju za svjetsko koje se održava u Koreji. Sve to ima skupljanje bodova. Naravno, ako osvoji nešto, skupit će bodove koji bi je kasnije mogli plasirati na olimpijadu, a ja jako držim fige da se to zaista i dogodi. S njom si osvojila čak i prvenstvo Hrvatske, bile ste najbolje seniorke na jednom turniru. Evo, pa možeš li reći kako je to bilo za vas, cure iz Zaprešića, najbolje u Hrvatskoj? Pa eto, 2015. smo osvojile naslov ekipnih seniorskih prvakinja države. To je jedan jako veliki rezultat, pored jednog kluba kao što je Marijan iz Splita, koji ima bazu od više od 1000 članova, koji ima fascinantne rezultate, znači sestre Zaninović koje su bile dva put na olimpijadi. To je jedna jako velika stvar, biti ispred njih na samom seniorskom prvenstvu države. I svatko od nas, znači Melanie Adamić-Golić sa svojim prvim mjestom tada, ja sa drugim mjestom, Gabriela Jurišić također sa drugim mjestom, svaka od nas je pridonijela tome da zapravo ekipno budemo najbolje u državi. Što vidiš, gdje vidiš taekwondo u Zaprešiću u budućnosti? Može li se taekwondo Zaprešić postaviti na neki vrh hrvatskog taekwondo? Vidimo, raste iz godine u godinu. Koje je tvoje stajalište po tom pitanju? Pa evo, naš klub postoji 13 godina i konstantno raste i mene jako zanima gdje će biti za 10 godina. Vjerujem da može biti samo bolje jer imamo jako kvalitetan, izuzetno kvalitetan kadar koji nas vodi. 4 trenera koja su tu 0-24, koja stalno razmišljaju o tom taekwondou, kako, što, gdje unaprijediti. Tako da uopće se ne bojim za budućnost, samo jedva čekam što će se dalje događati. Hvala ti puno, Tihan, na gostovanju emisiji. Hvala, tak. Na kraju donosimo izvještaj sa županijske dodjele priznanja najboljim sportašima. Među nagrađenima je bilo i Zaprešićana koji su pokazali da je naš grad itekako važan dio sporta Zagrebačke županije. Najbolji klub grada Zaprešića postao je najbolji u županiji. Kulački klub Zaprešić još je jednom priznat od jedne od najbogatijih hrvatskih regija što se sporta tiče. Trudimo se, treniramo, radimo, to je nekakav već kontinuitet zadnjih 10 godina, se osvajaju te nagrade. Evo, sretni smo, veseli, to nam je i, da, tako reći, obveza da još jače radimo, da još kvalitetnije radimo. I evo, sretni smo, veseli smo. Pred našim kuglačima je velika polufinalna završnica Lige prvaka, ali i grčevita borba za titulu u domaćem prvenstvu. Pa još ima 5 kola do kraja. Ja se nadam da će pozitivno završiti, ali bit će kako bude. Naš glavni cilj je sad finale Lige prvaka, to je polufinale, ali Final Four. Spremamo se za to, ligu moramo i mi odraditi, tako i Mertojak, i vidjet ćemo šta će biti. Županija je prepoznala i naše najmlađe. Rukometašica Nika Horvat i taekwondoaš Marin Hlad dobitnici su priznanja za najbolje sportaše do 15 godina.
Pa puno mi znači, to mi je neki jedna od najvećih nagrada koje sam dobio ove godine. Tek je početak godine i... Kakva je sezona pred ovo? Pa jako velika, spremamo se za kvalifikacijska za europsko, tako da teška godina. Pa jako mi je drago što sam nagrađena za sav svoj trud i rad koji sam postigla tijekom ovih godina svog treniranja rukometa i rukometa na pjesku. Nika bi uskoro mogla zaigrati za seniorsku momčad ženskog rukometnog kluba Zaprešić, koji hitno treba osvježenje za ostanak u ligi. Pa naravno, to će mi biti velika čast i zadovoljstvo igrati za njih. Nisu baš u nekoj situaciji, ono, misliš da možeš donijeti neki pozitivan uspon? Pa sigurno da mogu, svaka novost može donijeti samo dobro u ekipu. Viktor Romančuk dobio je priznanje za najboljeg sportskog djelatnika, a to je zaslužio zalaganjem u tekvando klubu Zaprešić, koji okuplja velik broj mladih. Koja se dodjeljuje u jednoj zajednici koja okuplja preko 350 tisuća stanovnika, moram reći da je to stvarno wow, iznenađen sam, ugodno. I definitivno jedan postrek za ustrajanim radom, ono što sam valjda i do sad radio, pa eto, netko i dodijelio nagradu za to. Najbolja sportašica drugu godinu zaredom je karatistica Ana Lenart, dok je najboljim sportašem proglašen brončani bacač diska s paraolimpijskih igara iz Rija Velimir Šandor. Svakako je vrijedna nagrada, jer praktički da nije bilo u određenom trenutku Zagrebačke županije i Sportskog saveza Zagrebačke županije, znači oni su pogurali tu moju kategorizaciju i sve to, znači velika hvala Zagrebačkoj županiji za sve koje su uložili do sad u moj razvoj i u moj sport, i ovo je stvarno velika čast mi, znači ovakvu nagradu primiti od Zagrebačke županije, jer to je, mislim, prvi put možda uopće da je neko u Hrvatskoj dodijelio nekom iz redova osoba s invaliditetom, znači redovnu nagradu za sportaša godine. Pred njim je teška sezona koju će podrediti svjetskom prvenstvu. Dva tjedna imamo zimsko bacačko prvenstvo Hrvatske u Splitu. Iskreno, još sam uvijek u... Znači, teretana je manje više, samo sam unutra. Par bacanja sam odradio vani, a cijela sezona je fokusirana na svjetsko prvenstvo u Londonu u 7. mjesecu. Kako politika određuje koliko će se za sport odvajati u narednim godinama, prema Stjepanu Kožiću još je jednom poslan apel da se županijska sredstva namijenjena sportu dignu s 2 na 3%. Sigurno ovih rezultata bilo ne. Hvala vam na pažnji, poštovani gledatelji, i uživajte u početku tjedna. Lijep pozdrav!